Dobar dan. Upoznajmo aplikaciju Microsoft Word. Aplikaciju valja najprije pokrenuti na Windows 10 računalima na način da kliknemo na Windows logo i upišemo riječ Word. U rezultatu pretrage dobit ćemo najsličnije aplikacije koje odgovaraju našem upitu. U ovom slučaju ćemo dobiti vidljivu ikonu same aplikacije Microsoft Word na koje treba kliknuti kako bi se aplikacija pokrenula. Kad pokrenemo aplikaciju Microsoft Word, vidimo sučelje u kojem se snalazimo i koje koristimo da bismo obavili određenu radnju. Obično je to pisanje teksta kojeg ćemo tiskati na papiru. Međutim, možemo odlučiti tekst pretvoriti i u druge oblike dokumenata kao što je to PDF ili čak web stranice. Najvažniji dio same aplikacije je papir po kome pišemo. Naravno, ovo je simulacija pravog papira, a pravi papir ćemo dobiti ukoliko tiskamo dokument pomoću printera ili na neki drugi način. Obično radimo u formatima papira A4 ili A3. Stoga u sredini Worda vidimo simulaciju tog papira kojeg možemo zoomirati na način da ga privremeno povećamo ili smanjimo. To možemo postići najjednostavnije uporabom miša. Tada pomoću miša i tipke Ctrl možemo povećavati ili smanjivati pogled na sam papir. Valja pritisnuti Ctrl tipku i pomicati kotačić miša gore-dolje. Drugi način je uporabom kontrole u donjem desnom kutu same aplikacije. U gornjem dijelu sučelja aplikacije vidjet ćemo komande kojima možemo mijenjati oblikovanje teksta. Pokazivač unosa teksta nam pokazuje gdje će se pojaviti slovo koje pritisnemo na tipkovnici ili gdje će se ubaciti neki objekt kojeg želimo ubaciti iz neke druge aplikacije, kao što je to na primjer crtež iz Microsoft Painta ili aplikacije Bojanje. Kad unesemo željeni tekst, možemo ga preoblikovati neovisno o tome u kojem dijelu papira se nalazi. To znači da različite odlomke, riječi, pa čak i slova mogu imati potpuno drugačije karakteristike. Mogu imati drugu veličinu, drugo pismo, drugu boju i sl. Ukoliko želimo promijeniti karakteristiku određenog dijela teksta, svakako ga moramo prije toga označiti raznim tehnikama označavanja. Primjerice, riječ označavamo dvostrukim klikom na nju. Odlomak teksta označavamo dvostrukim klikom uz lijevi dio tog odlomka. Čitav tekst trostrukim klikom uz lijevi dio bilo koje stranice. Ipak, označavanje čitavog teksta dokumenta kojeg pišemo, recimo koji se sastoji od 33 stranice, postižemo jednostavnije na način da pritisnemo kombinaciju ili kraticu tipaka Ctrl i slovo A istovremeno. Redak teksta možemo označiti tako da kliknemo u lijevoj margini, lijevo od tog retka, kad se pokazivač unosa teksta pretvori u strelicu miša nagnutu prema desno. Označavanje bilo kog dijela teksta postižemo i drugim tehnikama koje ne podrazumijevaju uopće uporabu miša. Pri tome koristimo tipku Shift i strelice kojima upravljamo pokazivačem unosa teksta.
Ukoliko želimo obrzati označavanje bez miša, koristimo kombinaciju tipaka Ctrl i Shift i strelice za pomak unosa teksta.